Dobar vam večer. Pratite Dnevnik Osječke televizije. Ovo su neke od tema koje donosimo u nastavku. Poslodavci na Jadranu sve više prednost daju radnicima iz Slavonije. Ove sezone put turističkih središta moglo bi ih otići više od 3000. Studentima prava otvorena su vrata u svijet poduzetništva i poduzetničkih problema zahvaljujući sporazumu Pravnog fakulteta i Hrvatske udruge poslodavaca. Zavod za javno zdravstvo Vukovarsko-srijemske županije izdao naputke o suzbijanju komaraca kako bi se smanjilo širenje zaraznih bolesti koje prenose. U susret Uskrsu mnogi Slavonci spremaju kofere za svoj put na jug. Na Jadranu će i ove sezone tisuće Slavonaca radeći kroz 3 mjeseca zaraditi koliko sve i da ima posla ovdje ne bi uspjeli ni za dvostruko duže razdoblje. Primjer su kuhari čije plaće često prelaze i 10.000 kuna. Iako nezaposleni iz cijele Hrvatske priželjkuju svoju priliku za rad na moru, Slavonci su s vremenom postali najcijenjeniji kadar koji slovi kao marljiv i pošten, pa im se nerijetko daje prednost. Na sezonski rad na moru i ove bi godine moglo otići više od 3000 Slavonaca. Na to ukazuje veliko zanimanje nezaposlenih za objavama poslodavaca s Jadrana, koji traže sve profile radnika u turizmu, od kuhara i konobara do vrtlara i spremačica. Željka je već radila u sezoni i opet bi. Pomoćna kuharica, spremačica, tako. To sam već jednom radila na moru. Želela bi stvarno otići jer nemam nikakvog prihoda, ništa. Skupo me izađu i režije, ne ostane mi ništa. Muž živi od 1000, on ima 1100 mirovinu, tako da. Tako da je Željkina priča mnogima bliska, a upravo nezaposlenost usmjerava Slavonce ka Jadranu, gdje slove kao marljivi i pošteni, pa ih mediteranski šefovi rado upošljavaju. Već od studenog hotelijeri dolaze u Slavoniju vrbovati kadar. Nekakvi 27 kuća je bilo ovdje tražiti radnike, imali su svoje selekcije i razgovore sa kandidatima, od kojih je možda 3-4 su ove specijalizirane kuće za animatore, a ostalo su sve turističko-ugostiteljski sektor. A u tom sektoru imaju svoje kriterije. Traži se kvalificirani kadar, ali su ga spremni i platiti. Dakle, školovani, kvalificirani konobari, kuhari. Ja više ni ne vjerujem da, barem u ovim pravim velikim kućama, uopće pokušavaju pronaći kvalificirano kuhara ako nije plaća barem 10.000 kuna. Mislim da to ovi ozbiljni ne pokušavaju. Oni su već svjesni toga, to je problem koji je već nekoliko godina otvoren i ako slabo plaćaju kuhara ne mogu ga dobiti, to se pročuje ili im kuhar bude mjesec dana i mala mu je plaća, ode. Možda u sljedećem hotelu dobije puno više. Tako da i s te strane je ovima koji imaju struku i koji su poželjan kadar, je dobro. Ostalim kvalificiranim profilima nude se plaća do oko 6.000 kuna, dodatne plaće, smještaj i hrana. Mi provodimo svake godine anketu među ljudima koji su bili u sezoni, pa pokušavamo prikupiti podatke koliko su zadovoljni, kakve su uvjete imali i rada i života tamo. Jako često su ljudi vrlo zadovoljni smještajem i prehranom i čak su i dosta zadovoljni i plaćom. Iako plaće, nikad dovoljno. Jel? U idealnim prilikama poslodavac određenog sezonca želi trajno zadržati, onda se otvara opcija takozvanog trajnog sezonca. Postoje i neke mjere Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, stali sezonac gdje oni ostaju angažirani, imaju tu pauzu preko zime, ali primaju plaću i plaćaju se doprinosi kao da rade. Ali onda to sufinancira zavod, s tim da je onda poslodavac obavezan 3 godine držati na takav način tog stalnog sezonca, zato se zove stalni sezonac. U osječkom HZZ-u napominju kako sezona na Jadranu počinje s Uskrsom, a traje sve duže, tako da zainteresirani još stignu podnijeti zamolbe ili obaviti informativne razgovore, a ohrabriti ih treba dakle činjenica da poslodavci sve više prednost daju radnicima iz Slavonije.
Studentima prava otvorena su vrata u svijet poduzetništva i poduzetničkih problema, zahvaljujući sporazumu Pravnog fakulteta i Hrvatske udruge poslodavaca. Sporazum im omogućuje da primjene teorijska znanja u konkretnom poslovnom okruženju, steknu određeno poslovno iskustvo te razviju praktične i profesionalne vještine potrebne za uspjeh u budućoj karijeri. Studenti su s oduševljenjem prihvatili ovu ideju, svjesni da će im stečeno iskustvo uvelike olakšati pronalazak posla po završetku studija. Najveći dio kritika hrvatskog obrazovnog sustava, posebice kada je riječ o visokom školstvu, odnosi se na činjenicu da studij mladim ljudima osigurava samo teorijska znanja, što je u današnje vrijeme nedopustivo. Kako bi se to barem djelomice promijenilo, snage su udružili Hrvatska udruga poslodavaca i Osječko sveučilište. Nakon Ekonomskog fakulteta, današnjim je potpisivanjem sporazuma s Pravnim fakultetom i studentima ove sastavnice omogućena stručna praksa tijekom studija. Studenti s oduševljenjem prihvaćaju ovu novinu. Konkretno očekivao bih neki, kako da se izrazim, prvi korak ka napredovanju moje karijere. Znači, očekujem nešto naučiti, očekujem upoznati razne ljude s kojima ću kasnije u daljem mojoj karijeri surađivati. Mi na fakultetu imamo pravno-ekonomsku kliniku koja nam daje za sad dovoljno prakse, međutim ovo će svakako opet, kažem, biti korak naprijed i dobit ćemo puno više prakse nego što je sad imamo. Sporazum im omogućuje da primjene teorijska znanja u konkretnom poslovnom okruženju, steknu određeno poslovno iskustvo te razviju praktične i profesionalne vještine potrebne za uspjeh u budućoj karijeri. Sve ono što do sad nisu mogli steći kroz studiranje. Po našim iskustvima koje imamo sa suradnjom sa Ekonomskim fakultetom, mi smo dakle iznenađeni sa odazivom poslodavaca, ali isto tako i studenata. Mi smo već 2 godine surađujemo sa Ekonomskim fakultetom i praktički u prvoj godini smo imali negdje 30 studenata i 30 kompanija, sad je to već negdje na 60-70. U svom govoru upućenom studentima Jakeljić je poručio kako se moraju pripremiti na to da će se susresti sa arhaičnim načinom rada i arhaičnim stavovima među ljudima koji nisu spremni na promjene i prilagodbe, koliko god one nužne bile, posebno primjerice u korporativnom pravu. Govoriti danas o korporativnom pravu, dakle, je jedna vrlo, rekao bih, široka tema, ali upravo i promjena koje se događaju u tom korporativnom sektoru će uvjetovati upravo i ona potrebna znanja. Dodaje kako HUP priprema konferenciju o digitalnoj ekonomiji. Ako pogledate, sada je recimo na europskoj razini vrlo, rekao bih, onako što kažu hot tema intelektualno vlasništvo. Vi kad pogledate internet trgovinu, e-trgovinu, e-poslovanje, to otvara jedno more pitanja po pitanju autorskih prava, intelektualnog vlasništva i svega ostaloga, a naravno to otvara i sasvim jedna nova područja. I upravo to nameće Hrvatskoj da mora početi drukčije razmišljati, razvijati se, a ne vraćati u neka prošla vremena i trošiti energiju na potpuno beskorisne rasprave. Ovakvi projekti dobar su putokaz. Mislim da većina naših studenata je uvijek za sve buduće zanimanje najvećim dijelom se vidjela u pravosuđu. Bilo je to odvjetnici, državni odvjetnici, sudstvo, uprava jednim dijelom, a ovo je sada upravo nešto novo. Od dodavanja ovog mogućnosti i usavršavanja u korporativnom pravu, u pravom, dakle, tržištu, u privatnom sektoru, gdje će se moći vidjeti nešto potpuno drugo od onoga gdje su ljudi, bar svih ovih godina, najčešće buduće pravnike zamišljali. Svi zainteresirani studenti javljat će se fakultetskom koordinatoru koji će kroz suradnju s Hrvatskom udrugom poslodavaca omogućiti povezivanje s odgovarajućim poslodavcem. Bolje spriječiti nego liječiti. Dobro je poznata izreka koja u vrijeme štednje u zdravstvu poprima još veći značaj. No i u vrijeme globalno sve opasnijih bolesti, od kojih je najnoviji Zika virus. Zbog toga je nužno puno truda ulagati u javnozdravstvene mjere za zaštitu zdravlja građana. Vukovarsko-srijemska županija u ovu svrhu uložit će oko 300.000 kuna. Zika virus mogao bi u Hrvatskoj postati velika opasnost i to zbog velikog broja komaraca, a opasnost je veća jer blaga zima ide na ruku brojnosti ove životinje. Činjenica je da ovaj virus uglavnom prenosi, kako je do sada utvrđeno, takozvani azijski tigrasti komarac, više i puno, rekli bismo, naglašenije nego druge vrste komaraca. Činjenica je da je azijski tigrasti komarac uglavnom obitava u Sredozemlju i u mediteranskim dijelovima i kod nas je uglavnom prisutan u tom dijelu naše zemlje. Međutim, 2014. godine detektiran je i, rekli bismo, pronađen azijski tigrasti komarac i u okolini Osijeka. Pretpostavlja se da je on došao sa starim rabljenim gumama iz Azije, što je inače način najčešći širenja tigrastoga komarca.
Zbog toga je nužno puno pažnje posvetiti suzbijanju, no i monitoringu komaraca. Smisao toga je da se utvrdi ne samo prisutnost komaraca, ona se nerijetko vidi i vizualno, nego da se utvrdi koja vrsta komaraca obitava na ovim prostorima, jer o tome ovise i rizici za prinos zaraznih bolesti. Najveći broj komaraca koji je prisutan ovdje, to su oni takozvani naplavni komarci. Oni ne predstavljaju rizik za prinos zarazne bolesti, nego upravo predstavljaju ovi, kao što je tigrasti komarac i neki drugi urbani komarci. Mi kažemo urbani zato što su to komarci koji obitavaju oko naših okućnica i doslovno rečeno mi te komarce uzgajamo na svojim okućnicama. Kako bi što manje komaraca uzgojili te spriječili mogućnost prijenosa zaraznih bolesti kao groznice zapadnog Nila te Zika virusa, sve komarce treba suzbiti. Ključno je ne imati u blizini naše kuće vodu koja se zadržava 5 do 7 dana, jer toliko je dovoljno da se komarac izleže u toj vodi. Dakle, potrebno je sve takve depresije ili vode koje se zadržavaju mijenjati unutar 7 dana. Potrebno je septičke jame dobro držati hermetički zatvorene kako se tu ne bi legli komarci. I pored tih, rekla bih, mjera u okućnicama, opće mjere suzbijanja komaraca. Inače, u puci za suzbijanje komaraca dio su i programa javnozdravstvenih mjera u zaštiti zdravlja pučanstva u Vukovarsko-srijemskoj županiji predstavljeni pred vijećnicima Županijske skupštine. On je fokusiran na mjere primarne prevencije, bilo da je riječ o zaraznim bolestima, bilo da je riječ o kroničnim nezaraznim bolestima koje su ostalom i vodeći uzroci smrti i kod nas i u razvijenom dijelu svijeta. I koncipiran je tako da u posebnom svom dijelu sadrži i mjere takozvane sekundarne prevencije. To je već nama svima jako poznati programi ranog otkrivanja malignih bolesti, konkretno tri, ranog otkrivanja raka dojke, raka debeloga crijeva i raka grlića maternice. Bolja zdravstvena slika ovisi o promociji zdravlja, odnosno drugačijeg načina života, kako bi se spriječile kronične nezarazne bolesti, koje se u velikoj mjeri mogu spriječiti ili barem smanjiti njihova pojavnost. Naročito se to reflektira na vodeće uzroke smrti, a to su kardiovaskularne bolesti, i ovaj program sadrži upravo neke od tih javnozdravstvenih mjera koje se poduzimaju sa ciljem bilo primarne prevencije, dakle uopće sprječavanja pojave kroničnih nezaraznih bolesti, bilo, kažem, sekundarne prevencije, odnosno, ja bih to rekla, smanjenja štete i produženja života, produženja kvalitete života. Inače, ove godine za program javnozdravstvenih mjera u zaštiti zdravlja pučanstva u Vukovarsko-srijemskoj županiji bit će potrošeno oko 300 tisuća kuna. U iščekivanju imenovanja novoga ministra branitelja na jedino još uvijek upražnjeno mjesto u novoj hrvatskoj vladi, kroz medije su se provlačila brojna imena potencijalnih kandidata. S jednim su u javnosti izišli zapovjednici legendarne 204. Vukovarske brigade uz podršku brojnih braniteljskih udruga s područja grada Vukovara. Ako pitate zapovjednike legendarne 204. brigade kojima su podršku pružile i brojne braniteljske te stradalničke udruge s područja grada Vukovara, idealan kandidat za upražnjeno mjesto ministra branitelja u novoj vladi je njihov suborac Branko Borković, mladi Jastreb. Prva stvar, izuzetno je pošten čovjek, ništa mimo zakona nije stekao i bio je zapovjednik najbolje hrvatske postrojbe u Domovinskom ratu i u povijesti hrvatske države. I mislim da te dvije stvari da su dovoljne da Branko Borković bude ministar hrvatskih branitelja. Trojica od dosadašnjih pet ministara branitelja sudjelovali su u obrani Vukovara, a glavni zapovjednik obrane jedno je vrijeme bio upravo Branko Borković. Krajem kolovoza odlazi zajedno sa Miloradom Dakovićem Jastrebom, koji je postavljen za zapovjednika obrane grada Vukovara. Dolaskom Vukovar vojnički ustrojava kompletan sustav obrane općine Vukovar. Početkom listopada 1991. nakon odlaska zapovjednika Dedakovića u Vinkovce na dužnost zapovjednika operativne grupe Vukovar Vinkovci Županja po odluci predsjednika Republike Franje Tuđmana preuzima dužnost zapovjednika općine Vukovar, čime postaje posljednji zapovjednik obrane grada Vukovara. Nakon povratka u Zagreb u prosincu 1991. godine Borković u vojarni Borongaj osniva prvu skrb za vukovarske branitelje. U veljači 1992. godine tu skrb seli u prostore današnjeg MORH-a u Stančićevoj ulici. To postaje skrb za sve pripadnike hrvatske vojske, te postavlja i prvog načelnika skrbi invalida Domovinskog rata vukovarskog branitelja pukovnika Dragu Skoku. Ta skrb koju je utemeljio Branko Borković zapravo je bila temelj današnjeg ministarstva branitelja.
To su i više nego dovoljni razlozi da novim ministrom postane upravo Branko Borković, mišljenja su zapovjednici obrane Vukovara, no pritom s podjednakim simpatijama gledaju na kandidata Domoljubne koalicije. Mi nemamo protiv gospodina Brkića ništa, a mi smatramo da je on branitelj, da je on naš član branitelj i mi protiv njega nemamo ništa. Ako ga predsjednik vlade imenuje za ministra, mi ćemo ga podržati. Ali dodaju kako bi se za Borkovića u tom slučaju trebalo naći mjesta barem na funkciji zamjenika ministra. Potom i kratak osvrt na aktualnu braniteljsku problematiku. U cilju rješavanja nagomilanih braniteljskih stradalničkih problema pozivamo premijera i potpredsjednika vlade da u što kraćem roku imenuju ministra hrvatskih branitelja. Vukovarski branitelji se ne slažu sa razdvajanjem obračuna mirovina. I treća točka, vlada i institucije Republike Hrvatske moraju štititi i zastupati interese braniteljsko-stradalničke populacije i ne smiju popuštati pritiscima iz Europske unije u pogledu smanjivanja stečenih prava. Dodajmo za kraj kako je Branko Borković prihvatio kandidaturu od strane zapovjednika obrane Vukovara i izrazio spremnost da preuzme ministarstvo branitelja. Premijer Orešković konačno bi odluku trebao obznaniti u četvrtak. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava susreo se s predstavnicima albanske nacionalne manjine u Hrvatskoj. Glavna tema razgovora bila je 25. godišnjica stradanja branitelja albanske nacionalnosti u Domovinskom ratu. Istaknuto je kako je ovo prvi put da će se obilježiti doprinos koji su Albanci u Hrvatskoj imali u stvaranju nezavisne Hrvatske države. U stvaranju Hrvatske države sudjelovali su i brojni pripadnici nacionalnih manjina. Mnogi su položili svoje živote na oltar domovine, no 25 godina kasnije kao da vlada zavid šutnje o sudjelovanju pripadnika nacionalnih manjina u Domovinskom ratu, među kojima je i njih više od 2500 albanske nacionalnosti. Kad je ova udruga osnovana prije 6 godina, da je totalno nepoznanica u Hrvatskoj da Albanaca ima 86 poginuli i preko 300 ranjeni, a učesnika dragovoljno su preko 2500. I ova inicijativa između Unije i zajednice udruga dragovoljaca Domovinskog rata sa Tomom Kačinarijom, uzeli smo obavezu da ove godine po prvi puta obilježimo 25. godinu poginulih Albanaca u Domovinskom ratu. Najveći broj branitelja albanske nacionalnosti stradaju u okolici Vukovara, pa je to i odrednica za mjesto obilježavanja te obljetnice. Najveći broj Albanaca poginuli upravo u Bogdanovci, to 9 i nešto 4 ili 5 koji po našim saznanjem i nestali 32 su područje Vukovara. Tako da uzet ću u obziru mjesto i pijeteta prema Vukovaru, odabrali smo ovaj grad heroja. Trenutno je jedan od problema i nemogućnost utvrđivanja konačnog broja Albanaca koji su sudjelovali u Domovinskom ratu. Poglavito što su albanska imena i prezimena pišu s određenim slovima koje naši kompjuteri ili naši hardware ne prepoznaju, jednostavno ga ne možete naći u registru hrvatskih branitelja. I sad još uvijek nismo imali uvid direktno sami da možemo ići pješice i pregledati 500 i nešto tisuća imena i prezimena da bi eventualno vidjeli da li još koji je Albanac tamo. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava istaknuo je prilikom sastanka s predstavnicima albanske nacionalne manjine da treba odati počast svim braniteljima, neovisno o tome pripadaju li nekoj nacionalnoj manjini. Ipak mislim da je tu prvi taj problem što se govori inače slabo o Domovinskom ratu, što se on malo propagira, malo istražuje, osobito ga malo ima na nacionalnoj televiziji, a onda mislim da posljedično tome, pogotovo lako mi je zamisliti za albansku nacionalnu manjinu koja je malo, da tek ne dolazi do izražaja njen doprinos u Domovinskom ratu. Bio sam nazočan prije nove godine ovdje na predstavljanju filma o Ovčari, a vrlo dobro znamo da su na Ovčari ubijeni i Albanci. Ali se u nabrajanju nacionalnih manjina koje su ili nacionalnosti koje su streljene na Ovčari, albanski narod izbaci. Koji je razlog, nemam pojma. Ne bi volio da ima tu nekakve zločestoće, ali se sustavno zaboravlja. Inače, trenutno u Hrvatskoj živi veliki broj Albanaca, no i dalje se bore sa raznim oblicima diskriminacije. Mi hoćemo razbiti taj tabu, taj presedan koji se govori Albancima, da su samo pekari, zlatari ili nekakvi drugi zanatski radnici. A Albanci nisu došli do nekakvog vrha upravo zbog toga što često puta smo marginalizirani. I onda u tom društvu moramo znati da je danas druga ili treća generacija Albanaca. Da su mahom ti ljudi su prije bili samo nekakvi ljudi koji su došli trbuhom za kruhom. Nepoštivanje prava očigledno i kroz zakonom zajamčenu zastupljenost u zapošljavanju u državnim institucijama. Od zajamčenih 2% nije ispunjena ni desetina te kvote.
Nogometaši Osijeka su u 26. kolu Max TV prve Hrvatske lige pretrpjeli poraz 1-2 na gostovanju u Rijeci kod istoimenog domaćina. Riječani su poveli pogotkom Gavranovića u 52. minuti, a Osječani poravnali iz 11 terca, koji je zaradio i realizirao Antonio Perošević u 89. U trećoj minuti sudačke nadoknade, ukupno 93. pobjednički pogodak za Riječane postigao je Bezjak. Osječki prvoligaš ostao je na pretposljednjem 9. mjestu na tablici s 21 bodom, isto koliko ima i osmoplasirana pulska Istra 1961. Posljednji je Zagreb s 10 osvojenih bodova. U sljedećem kolu Osječani dočekuju zaprešički Inter. Utorak nam donosi djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivu na oblaku. Uz povremeno više oblaka mjestimice može pasti i malo kiše ili kakav pljusak, a u višem gorju snijeg i susnježica. U kopnenoj će Hrvatskoj biti slaboga vjetra, većinom istočnog i sjeveroistočnog. Temperature zraka u jutarnjem će se satima kretati između 0 i 5 stupnjeva. U najtoplijem dijelu dana u većini se predjela očekuje između 8 i 13 Celzijevih. Stigli smo do kraja i ove informativne emisije. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak večeri. Doviđenja!